Kada nastupi nemoć, kada nema izlaza zbog starosti ili nekog drugog fizičkog ili psihičkog stanja, jedan od načina zbrinjavanja odraslih i djece je udomiteljstvo. Kako je organizirano na karlovačkom području? Tko su udomitelji? Karlovački centar za socijalnu skrb nazočan je u svakom trenutku na terenu i njegovi stručnjaci rješavaju svaku takvu situaciju u kojoj čovjeku treba pružiti ruku spasa, pomoći mu u nevolji. Možemo reći šta je to zapravo socijalna skrb. To je jedna djelatnost od interesa za Republiku Hrvatsku kojom se osiguravaju i ostvaruju mjere i programi namijenjeni socijalno ugroženim osobama, osobama u potrebi, osobama sa nepovoljnim obiteljskim okolnostima, koji uključuju nekakvu prevenciju, promicanje, promjenu, pomoć u zadovoljavanju osnovnih životnih potreba, podršku pojedincu i slično. Centri za socijalnu skrb već 2,5 godine do 3 uređeni su prema jednom britanskom modelu koji glasi ured sve na jednom mjestu. Što znači? Sastojimo se od prednjeg ureda koji pruža prvu socijalnu uslugu i stražnjih ureda, a to su, možemo reći, odjel za novčane davanja, odjel za odrasle, odjel tima za udomiteljstvo i odjel braka, djece i obitelji. Znači, jedna od tih djelatnosti u kojoj ćemo sada govoriti je udomiteljstvo. Što to zapravo znači? To je oblik skrbi izvan vlastite obitelji kojom se korisnik osigurava stanovanje, život, briga i odgoj o zdravlju, osiguravanje nekih drugih životnih potreba, a kažemo da je udomiteljstvo jedan od plemenitijih oblika skrbi nego možda u domovima. Se sad malo više o tome priča, o master planovima i deinstitucionalizaciji. Znači, korisnika se u udomiteljstvu prihvaća kao člana obitelji i ta osoba, znači, ima neku svoju funkciju, ima neke svoje zadatke koje u toj obitelji obavlja. Udomiteljstvo možemo podijeliti na tradicionalno udomiteljstvo, specijalizirano udomiteljstvo, hitno udomiteljstvo i povremeno udomiteljstvo. A kako ta skrb izgleda na terenu, kako funkcionira, što kažu osobe u potrebi, doznajemo u obitelji Kralj, čije se udomiteljstvo nalazi u Skakavcu. Imam 58 godina, radio sam u žitu proizvodu, pekari automajskoj. 25 godina radnog staža. I onda se vjerojatno i na Lidsku otišao. Ošao sam 5 godina na Lidsku, da. Recite, kakav vam je posao bio? Kad ste se ustajali, kada lijegali, završavali? Delao sam na večer od 10 do 5 i od 9 do 4. Po noći. I kako je dugo to je bilo? Znači sve te godine, svi 25 godina? Svi 25 godina delao sam većinom po noći, pekari. Žito proizvodu. Recite, kakav je to posao? Težak, vruće? To je posao dobar. Samo kada se mora po noći raditi. Recite kako je bilo tada sa plaćama, kad ste otišli, prije kojeg vremena? Ošao sam u penziju, kad sam imao sam 25 godina staža. Prije koliko godina je to bilo? Prije 10 godina, 15. Prije 10-15 godina. I onda ste u logorištu živili, zašto ste otišli recimo ovdje? Otišao sam ovdje zato jer mi doma nije bilo kako treba, nisu bili dobri uvjeti. Ove su mi dobri uvjeti, ovdje mi je super. A recite, što ste doma imali, kuću? Kuću sam imao, katnicu. I kome je to ostalo? To je na mene sve. Mama i tata su mi umrli, ja sam ostao sam. Pa nisam mogao više sam biti u kući, pa sam ošao u gospođi Gadarici ovoj. Da mi ona primi, da mi ulepša život. I velite da je lijepo ovdje. Da, lijepo, super. Udobno, fino mi je. Recite, kakva je hrana? Hrana je super, sve odlično. A recimo sada će zima, vidim da vam gospođa pomaže i hodati, recimo, koji ne može i tako dalje. Dakle, malo da, ona nam sve pomaže, kaj treba. Kaj god treba, ona nam sve pomaže. Recite, je li imate kakve susrete s nekim od rodbine ili je li netko? Dođe mi rodbina, prijatelji, na vrate par puta. A što bi još ovako volili ovdje imati?
Gledate televiziju, je li tako? Imamo televiziju, imamo ovoga radio, imamo ovoga, sve imamo kaj treba. Sve imamo kaj treba, sve uvjet imamo kako treba. Recite, kada idete spavati, jel morate ići na komandu spavati ili kad hoćete? Ne na komandu, kad hoćemo. Kad hoćemo. Jel izlazite van u dvorište? Da, ulazimo, izlazimo. Ulazimo, izlazimo, šećemo po dvorištu. Znači, uvjeti su onakvi kakvi se samo super, poželjeti mogu. Super su, određeni uvjeti. Bolje nego doma. Kako ste se našli ovdje? Preko 17 godina. Nisam mogao doma živiti. Imam sina. Cilje povući, ja ne mogu kukovat, smo na zelani. Ne mogu delati. Tako. A što doma, mislim doma. Što ste radili doma, po zanimanju, što ste? Ma, imam ja zemlje. Bavili ste se poljoprivredom? Da, i da sam ja u Srđnici. Gdje u? Srđnici. Čistar sam bio. I recite šta, ni ta poljoprivreda nije davala nikakve prihode? Da, ona sam treba delati. Moj sin sam učili proći u selo, delati drugom. Pa me žitijala. A kako vi ovdje bavite? Dobro vam je? Dobro. Recite, je li ovoga, ono što vam treba se pomogne, donese? Sve, gospođa, sve. Otkud ste vi? Iz Donjeg Mekuša. Iz Donjega Mekuša. Recite, koliko godina imate? 60. A s čim ste se bavili? Trgovinom. I kako to da ste se odlučili da dođete ovdje ili vas poslala socijalna služba? Socijalna služba. Vas je poslala? Da. A i kako vam je ovdje? Malo mi opišite. Dobro je. Dobro je. Svega imam. Samo što nema zdravlja. A recite, na što ste bolesni? Kako ste bolesni? Na trbu. Kaj imate? Na trbu. Boli vas trbuh, jel? Na trbuhu. Aha. A dobro, vidim da ste vi ovdje najpokretljiviji zapravo. Vi si volite prošetati, tako? Da, da, da. I vidim kako sve kratite vrijeme, igrate karte, što? Igramo kartu. Što igrate? Koju kartu vrstu? Belo. I ko je najbolji u beli u ovoj ekipi? Ja, ti. A ja pobjedim. Nikada, nikad pustim. Da. Kako vi bavite ovdje? Ma super. Pa ne moram bolje biti kad su svi dobri tvoji. Kad ti dobro živiš. Nemam kad voliti. Sve dobro. Vidim da volite i prošetati, to malo teže ide. Ne, ma nekad prošetam, ali ne svaki dan baš. Nekad, kad je volio, onda prošetam. Mogu izvjeti cijel dan. Završim je od djetna strana od uzete. Je teško je volim. E sad će biti 4 godine kako sam počela sa udomiteljstvom. Kako ste došli na tu ideju? Što je bilo potrebno da bi to uopće pokrenuli? Sestra moja se bavi već 12 godina sa udomiteljstvom, ona me isto puno put nagovarala na to. I dok nije moj ujak koji je imao djece, nikoga, nisam mogao brinuti o sebi. I tako sam odlučila da se brinem o njemu, podnesla zahtjev za udomiteljstvo i tako je krenulo. Sad već 4 godine i volim to. I dobri su ljudi,
Kako štićenici dolaze do vas? Koji je postupak? Predaju zahtjev u centar za socijalnu skrb i čekaju za smještaj. I koliko je li ima toga, tih zahtjeva? Puno? Puno ima centar. Što prethodi tome prije nego štićenik dođe kod vas, vjerojatno liječnički pregled i tako dalje? Da, oni većinom dolaze bolesni ili iz bolnice ili više ne mogu se sami brinuti o sebi. I to su uglavnom socijalno ugrožene osobe? A neke nisu, neke jesu. A koji je sistem naknade za vaš posao? To sve ide preko centra. Znači oni to određuju i tako dalje. Koje vi morate uvjete ispuniti za to? Da bi mogli recimo držati ljude, da bi mogli izbrinjavati. Ja imam dozvolu koja je na 5 godina, koju podnesem u centru za socijalnu skrb. Prije je bila dozvola na 3 godine, sad je na 5. Koje uvjete morate ispunjavati iz te dozvole? Uvjeti koje centar traži. Pa možete reći možda o čemu se radi? Smještaj, vjerojatno prostor? Prostor, smještaj. Vi potpuno sami vodite, samostalno to? Ne, ja imam uključeno i čerku i sina. Ja sam nositelja. Čerka je s menom krenula, a prošle godine sam i sina uključila. Recite, kako je sa opskrbom, kako ovdje ste ipak malo po strani to? Znači idete u grad, morate kupiti, kako sastavljate te menije, jel je to propisano? Ne, sve zavisi o bolesti. Ako je neki dijabetičan, onda je posebna hrana, ako je... Mi jedemo sve, dogovorimo se, pitam. Znači oni mogu birati zapravo? Tako je, tako je. Nekad neka jela nisam ni delala. Iz nekog kraja je čovjek se poželi, to ja napravim. Kako gledate na položaj starih, nemoćnih pa i nezbrinutih ljudi? Toga ima jako mnogo, baš u Pokupskoj dolini. Staračka domaćinstva. Da. Ja sam odrasla sa starim ljudima i volim stare ljude i volim to delat. Volim nekom pomoć. Ali ima ljudi još uvijek koji su nezbrinuti, kojima... Ima jako puno. Ima. I što mislite, koji bi bio postupak, način da im se pomogne? Pa pomaže Crveni križ, socijalne radnice obilaze, doktori, ekipe su na terenu, samo dobra volja čovjeka, joj želi negdje na smještaj ili ne. No, ima ih, evo vidjeli smo ovdje ovog starog gospodina koji ne može hodati, vi njega pod ruku i onda malo ga prohodate. Da, on je imao 2 moždana udara. Dolazim u fizioterapeutkinja svaki drugi dan, vježba ga, a uz to i ja još vježbam. Dakle, govorimo o takvim starim osobama koje su još uvijek po tim razbacanim selima, i u Pokupskoj dolini, ali i s lijeve strane i desne obale Kupe. Dakle, je li država u dovoljnoj mjeri vodi računa o tim ljudima? Znači, ako se pojave i prijave, njima se izlazi u susret. Da. A za neke možda se ni ne zna. Pa što bi trebalo zapravo napraviti za to malo? Dakle, ti koji, za koje se ne zna, da se do njih dođe ili ne znam. To je doktorica koja treba ići na teren i vidjeti. Lokalna doktorica. Da. A kako je ovdje recimo sa pružanjem liječničke pomoći i to? Liječnik dolazi na poziv ili? Da.
Ja sam u kontaktu sa doktoricom skoro svaki dan. Šta god trebam, doktorica Branka Fudorić, ona napravi za njih. Gdje je ta doktorica ovdje? U Skakavcu. Inače, Skakavac, kako je to podneblje? Kakav je to kraj, recimo, iza takve ljude, starije, klimatski i tako dalje? To je jedno mirno selo gdje je najviše naseljeno sa starim ljudima. Dakle, opet potencijalni vaši štićenici zapravo. Pa i svi ostali po selu. Miran kraj. Nema mladih, većinom stari ljudi. Mladi ostali u gradu nakon rata. Tako je. A ovdje je jako puno ljudi koji su zapravo još uvijek i vani na radu u Njemačkoj, u Europi i tako dalje. Dakle, što oni rade sa svojim starijima, nezbrinutima i tako dalje? Neki se brinu o njima, neki dok mogu, mogu, kad ne, potraže pomoć sami negde. I kanite li proširivati ovaj posao, je li imate još kapaciteta? Ne, za sada. Budemo vidjeli posle. A znači, htjeli bi ili mogli bi više ljudi imati? Ja sad imam sa udomiteljstvom preko centra, to je samo za 4 osobe. Ne možete više imati? A koji su uvjeti da bi više mogli ako bi htjeli? Onda je privatni dom. I ako nije neka mala tajna, recite ono, ljudski, jel se to isplati, jel pokrijete troškove i tako? A ne znam, opće te bi rekla. Tako, tako, tako. Centar za socijalnu skrb Karlovac zadovoljan je s radom udomitelja i hvali njihovu susretljivost. I za ovo udomiteljstvo u Skakavcu samo riječi zadovoljstva. Kad govorimo o udomiteljskim obiteljima, tada valja napomenuti da se udomiteljstvom bave osobe koje ovdje u našem centru za socijalnu skrb dobiju dozvolu za bavljanje udomiteljstvom. Osobe koje su zainteresirane za bavljanje tom djelatnošću dolaze u centar, podnose zahtjev i nama je bitno, jedan od onih prvih kriterija koje trebaju zadovoljiti, da su hrvatski državljani, da imaju prebivalište na našem području, da su osobe koje nisu osobe asocijalnog ponašanja, da su osobe u čijoj obitelji nisu evidentirani nikakovih nasilja obitelji, nisu evidentirani poremećeni odnosi, da su osobe koje nisu počinioci kaznenih djela i da su psihički i fizički zdrave osobe. Nakon toga vrlo važno je obrada tih naših obitelji koji se žele baviti udomiteljstvom na način da prolaze obradu psihologa i socijalnog radnika, gdje utvrđujemo koji je motiv bavljenja udomiteljstva, gdje oni vide sebe u obavljanju udomiteljstva i gdje, što misle da bi trebalo pružiti osobama koje će dolaziti u njihove obitelji. Dakle, kroz razgovore, kroz obrade, kroz testiranje, mi stvarno utvrđujemo da li obitelji koji se žele baviti udomiteljstvom su one koje mogu jednoj starijoj osobi pružiti i toplinu, i brigu, i potpunu skrb koja je starijoj osobi potrebna. Nakon toga, kad su svi ti uvjeti zadovoljeni, dobiva se dozvola za bavljanje udomiteljstvom i ta dozvola vrijedi sada, po novom zakonu o udomiteljstvu, vrijedi 5 godina. Dakle, svakih 5 godina ide se ponovno u preispitivanje te dozvole i izdaje se nova dozvola koja će vrijediti narednih 5 godina. No, međutim, u tih 5 godina, koliko vrijedi dozvola, kolegica, psiholog i ja, koji smo članovi tima za udomiteljstvo, redovno obilazimo naše udomitelje, redovno imamo
potrebu vidjeti kako se udomiteljstvo obavlja, što se u tim obiteljima zbiva, kako se osjećaju korisnici, a u konačnici kako se osjećaju naši udomitelji. Našim udomiteljima je vrlo često potrebna i podrška, potrebna im je i pomoć, potreban im je poticaj, jer nailaze na situacije gdje i oni neku svoju obiteljsku dinamiku moraju mijenjati zbog štićenika koje udomljavaju. Dakle, mi iza tih 5 godina imamo te naše udomiteljske obitelji, u stalnom smo s njima u kontaktu, u stalnom smo radu s njima. S druge strane, svaku godinu imamo najmanje jedan put godišnje je obavezna edukacija i osposobljavanje udomitelja, dakle okupljamo tu sve naše udomitelje, oni izmjenjuju međusobno iskustva, govore o problemima na koje nailaze, govore o načinima na koje rješavaju te probleme, a isto tako mi im svojim savjetom, uputama i podrškom nastojimo pomoći u rješavanju poteškoća koje imaju. Svaki put pri obilasku na terenu razgovaramo sa udomljenim štićenicima, nastojimo utvrditi da li oni imaju kakovih primjedbi, da li oni imaju nekakovih ideja o tome kako bi, što bi se trebalo promijeniti da njima bude bolje, i tu pokušavamo korigirati situacije, pokušavamo korigirati te uvjete u kojima naši udomljeni korisnici žive. Dakle, u stalnom smo kontaktu, nastojimo i kod smještaja udomljenih korisnika razmišljati o tome da u jednoj obitelji budu korisnici sličnih karaktera, sličnih osobina, čak i sličnih navika, ukoliko nam to u određenom trenutku potrebe za smještajem dozvoljavaju. Dakle, vrlo važno je napomenuti da smo u stalnom kontaktu sa udomiteljima, da smo mi u stvari partneri u jednom našem konačnom cilju, a taj cilj je što bolji zbrinjavanje naših korisnika. Jel imate dovoljno kandidata? Za smještaj u udomiteljsku obitelj. Ne samo to, nego i udomitelja. Ja se stvarno mogu sada pohvaliti da u ovom trenutku mi u tih naših 26 udomiteljskih obitelji, a već sam napomenula da u svakoj obitelji može biti smješteno samo najviše 4 korisnika, u ovom trenutku zadovoljavamo potrebe koje su trenutno na području našeg grada, dakle grada Karlovca i Vojnića i Ozlja. Dakle, već nekoliko godina nemamo potrebu izmještavanja osoba u druge županije, dakle osobe mogu ostati živjeti ovdje na području, na našem području naše nadležnosti. Ono što je problem u ovom trenutku je problem smještaja psihički bolesnih osoba. U okviru ovih naših 26 udomiteljskih obitelji imamo samo jednu udomiteljsku obitelj koja se bavi smještajem psihički bolesnih osoba. Prema tome, to je jedan od problema gdje je ta populacija, ta vrsta naših korisnika u potrebi, postoji jedan određeni problem kod njihovih smještaja. Isto tako moram reći da sve veći broj zahtjeva naših kolega dolazi osobe u izuzetno teškom zdravstvenom stanju, dakle u jednom, mogu reći, posljednjem stadiju njihove bolesti, gdje naše udomiteljske obitelji u jednom trenutku postaju hospiciji. Nažalost, to nije cilj udomiteljstva, to nije ono što bi udomiteljstvo trebalo biti, ali jednostavno kad postoji osoba koja je u potrebi, koja je u posljednjem stadiju svoje bolesti, više bolničko liječenje ne pomaže, niti može ostati na bolničkom liječenju, mi smo primorani tada i takove osobe smještavati u naše udomiteljske obitelji. Tada naši udomitelji se susreću sa velikim problemom, oni nisu zdravstveni djelatnici, oni ne moraju ni biti u konačnici educirani za rad sa teško oboljelim osobama, ali nažalost evo takove situacije pa moraju i to činiti. Bili smo u jednoj obitelji u Skakavcu, obitelji Kralj, a evo malo možda možete reći riječ dvije o njima i o tom principu kako oni rade. Pa evo, naša gospođa Marija Kralj je već par godina naš udomitelj i mogu reći da se stvarno kao udomitelj pokazala kao izuzetno dobrom osobom, toplom osobom, brižnom osobom, osobom koja je nekako svoju cijelu obiteljsku dinamiku uspjela izorganizirati na način da udomljeni štićenici se stvarno osjećaju kao kod kuće. Imaju jedan izuzetan dobar međusobni odnos i kontakt. Vidjeli ste i sami,
vjerujem da ste naišli na zadovoljstvo štićenika i vidjeli ste da je gospođa Marija stvarno njih prihvatila kao članove svoje obitelji i mogu reći da izuzetno dobro funkcioniraju i da svaki put naiđemo na jednu, lijepu, veselu atmosferu, unatoč tome što ima i osoba koje su lošijeg zdravstvenog stanja, ali stvarno mogu reći da je gospođa Marija tu pokazala da je izuzetno dobar udomitelj. Samom situacijom jednom teškom koja se zbila u gradu negdje u 10. mjesecu kada je u Razovoj ulici eksplodirala zgrada, naše dvije prekrasne udomiteljice, gospođa Milčić i Kralj, udomile su dvije osobe koje su se našle u stanju potrebe i zato smo im nesebično zahvaljujemo i na takvoj stručnoj podršci i pomoći. Organizaciju udomiteljstva na terenu provode timovi sastavljeni od stručnjaka Centra za socijalnu skrb. Tim za udomiteljstvo djeluje od 2008. godine. Dakle, te 2008. godine stupio je na snagu Zakon o udomiteljstvu koji se počeo posebno baviti sa tom problematikom vezano uz udomljavanje kako starijih osoba, tako djece i mladeži. Do tada on nije bio određen posebnim zakonom, no kako se struka ukazala na to da je udomiteljstvo jedna posebna djelatnost i vidjela je upravo zbrinjavanje djece i starijih osoba u udomiteljskim obiteljima kao nešto što je dobro, počeli su se više baviti, odnosno počeli smo se svi zajedno više baviti udomiteljskim obiteljima i smještajem osobama koje su potrebi u te udomiteljske obitelji. Dakle, kako je ravnateljica rekla, mi sad u ovom trenutku na području grada Karlovca, Vojnića i Ozlja imamo ukupno 26 udomiteljskih obitelji za starije i nemoćne osobe i u tih 26 udomiteljskih obitelji imamo smješteno 82 korisnika. Dakle, tih 82 korisnika su starije i nemoćne osobe i psihički bolesne osobe i osobe sa mentalnom retardacijom. Isto tako imamo 42 udomiteljske obitelji za djecu u kojima je trenutno smješteno 57 djece koji su u tim obiteljima smješteni kako zbog potrebe školovanja, tako i zbog nepovoljnih obiteljskih situacija. Dakle, radi se o djeci kojima se ne mogu zadovoljiti sve one njihove potrebe u njihovim biološkim obiteljima i potrebna je privremena pomoć na način da se djeca izdvajaju iz obitelji i smještavaju u udomiteljske obitelji. Kad govorimo o tih naših 26 udomiteljskih obitelji, nekako sa ponosom možemo reći da osobe koje su smještene u tim obiteljima čine jedan mali dom umirovljenika. Dakle, nekada se ljudi nisu upoznati sa tom činjenicom da se stvarno velik broj osoba osiguran nastavak jednog dobrog i lijepog života u udomiteljskim obiteljima gdje su njima zadovoljene sve potrebe koje bi bile zadovoljene u njihovim biološkim obiteljima. Naravno, na smještaj idu osobe koje stvarno više nemaju nikakovih mogućnosti ostati u svojim domovima. Dakle, pokušava se pružiti im svu moguću pomoć i uslugu da ne bi došlo do tog krajnjeg izmještavanja iz obitelji i to je kao jedna krajnja mjera gdje stvarno više niti uz pomoć pomoći njege u kući, dovoza prehrane, dobrosusjedskih odnosa, pružanja pomoći od strane njihove lokalne zajednice ne mogu ostati u svojim domovima jer to zahtjeva, jer to bi ugrozilo njihov život i zdravlje direktno, tada tek dolazi do smještaja kako udomiteljske obitelji, tako i u domove, ali u ovom trenutku govorimo o udomiteljskim obiteljima. Na neki način oni tada nastavljaju svoj život u nekakvom obiteljskom okruženju. Dakle, radi se o tome da se u te našim udomiteljskim obiteljima smještava najviše 4 korisnika koje uz članove obitelji koje ih smještavaju, koje im pružaju pomoć, čine jednu obitelj. Nastoji se da se oni uključuju u obiteljski život, nastoji se da oni budu aktivni sve dok je to moguće. A u konačnici, kada to više stvarno nije moguće, da udomitelj onda o njima brine o njihovom zdravstvenom stanju, brine o njihovoj prehrani i svemu onome što bi starija osoba trebala u toj kasnoj životnoj dobi dobiti. Recite, je li su ti ljudi više iz ruralnih sredina ili urbani?
Pa ja vam mogu reći da se radi o jednom podjednakom broju. Dakle, i osobe iz ruralnih sredina, vidi se da nam nekako u ovoj našoj zajednici stanovništvo ide ka starijem stanovništvu. Mlađe osobe su otišle iz tih ruralnih sredina u urbane, vezane su uz posao i na kraju se dešava da u tim starijim osobama nema ko voditi više brigu i da nema nikog u sebe ko bi mogao pomoći. Isto tako kad se radi o urbanim sredinama, u ovim našim zgradama ima podosta starijeg domaćinstva gdje ostaju osobe kojima treba pomoć, koji stvarno više ne mogu sami obitavati u stanovima i zadovoljavati svoje potrebe. Tako da je broj otprilike podjednak. Odakle ima, iz kojih mjesta ili da kažemo iz kojih područja regija imate najviše takvih štićenika, odnosno osoba o kojima vodite brigu? Ne bi mogla specificirati niti jednu regiju koja posebno odudara ovdje na području našeg Karlovca, a nekako imamo i uvid u cijelu Karlovačku županiju jer smo u kontaktu sa drugim centrima s područja Karlovačke županije. Htjela bih samo reći da kod udomiteljstva i udomljavanja starih osoba nastojimo nekako da te starije osobe budu udomljene u obitelji koje su u blizini njihovog dotadašnjeg mjesta življenja. U krajnjoj liniji, kad stvarno nemamo mogućnosti smjestiti ih u negdje u okruženju u kojem su oni do tada živjeli, kontaktiramo sa centrima sa područja naše županije, dakle nastojimo opet da te starije osobe ostanu na području naše županije. A zašto to činimo? Činimo upravo iz razloga da bi njihovi članovi, njihovih bioloških obitelji, njihova rodbina, njihovi prijatelji mogli ih posjećivati, mogli biti s njima u kontaktu i tada se osoba nema toliko velik teret izdvajanja i prekidanja, na neki način naglog prekidanja sa svim dosadašnjim životom. Starim osobama strašno puno znači da ih obilaze njihovi prijatelji, da ih obilaze njihova rodbina, da znaju šta se dešava kod njihovih kuća, pa na kraju krajeva i naši domitelji vrlo često te starije osobe, ukoliko to njihovo zdravstveno stanje dopušta, odvoze ih njihovim kućama da vide što ima u tom području novog, odvoze ih na groblja, posjet njihovim pokojnicima, jednostavno nastoje da ta veza sa njihovim dosadašnjim životom naglo se ne prekida i da ostanu u kontaktu s ljudima s kojima su do tada živjeli. Kakvi su planovi centra? Mislim, kako kanite dalje funkcionirati, je li ima sredstava, svagdje se štedi? Pa jedna situacija, možemo reći na državnoj razini da je izuzetno teška, tako i ta situacija pogađa i nas centre za socijalnu skrb, ali nećemo se žaliti, nego moramo ići gurati dalje, zapravo ulagati neke nove napore, osobito prema udomiteljstvima, širiti naše horizonte, povećavati broj udomitelja, pomagati postojećim udomiteljima, širiti se možda više u ovom pravcu prema psihički bolesnim osobama, ali i prema otvaranju udomiteljstva za djecu s poremećajem u ponašanju. Moramo reći da nemamo niti jednu obitelj koja se time bavi. Naš cilj nadalje će biti barem otvoriti jednu ili dvije udomiteljske obitelji koje će se moći takvim poslom baviti. To je izuzetno teška i zahtjevna situacija. Ono, kao što je uobičajeno, može mi svaka ponaosob reći kakav je odnos lokalne zajednice, misli se i na gradsku i na županijsku prema vašem poslu i prema vama ovdje centru. Znači, mi surađujemo i sa županijom i sa gradom, imamo dobru suradnju, nadalje ćemo ostvarivati tu suradnju, ja, i stvarati neke nove veze, pomagati se međusobno i ići dalje. Evo, mogu reći da je u posljednje vrijeme stvarno grad i županija prepoznali udomiteljstvo kao jedan oblik kojeg treba razvijati i kojeg treba podržavati. Dakle, grad je na našu inicijativu donio jednu odluku da se našim udomiteljima koji smještavaju djecu predškolske dobi omogući smještaj djece u naše gradske vrtiće, dakle naši udomitelji imaju mogućnost odvođenja djece u vrtić, a da za to ne plaćaju nikakvu naknadu, što je izuzetan veliki poticaj, izuzetno važno jer su, moram napomenuti, dolaze djeca iz različitih obiteljskih situacija sa različitim poteškoćama i upravo uključivanje u vrtić i boravak među djecom puno za njih znači, a što je definitivno bio financijski izdatak za udomiteljske obitelji i za njihovu naknadu koja je skromna u odnosu na potrebe koje imaju
pri davanju skrbi za djecu. Druga stvar, evo mogu napomenuti da smo ove godine dobili nekoliko donacija za našu djecu vezano za Svetog Nikolu i za predstojeće blagdane, božićne blagdane, koje ćemo uskoro podijeliti. Za Svetog Nikolu već jesmo nešto našoj najmanjoj dječici podijelili, a za božićne blagdane ćemo sada 17.12. utorak imati jednu priredbu, svečanost i tako, gdje ćemo svoj djeci uspjeti podijeliti pokloniće za Božić i za Novu godinu, a te poklone smo upravo dobili iz donacije od naših gradskih, kako bi rekla, firmi, institucija, koje su evo osjetile, ljude dobre volje, tako je, koji su osjetili da su upravo udomiteljske obitelji, udomljena djeca, netko kome bi trebalo dati posebnu pažnju. Najčešće čovjek od rane mladosti pa do poznih godina ne može znati što ga može snaći u životu. No nikada ne treba gubiti nadu, pa i u najtežim stanjima i situacijama. Upravo takve situacije uspješno rješava i Karlovački centar za socijalnu skrb sa svojim udomiteljima.